Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobro nam došli u novo izdanje emisije Objektiv. S dolaskom lijepog vremena krenula su i brojna događanja i kulturno-umjetničke manifestacije, a upravo je njima posvećena i današnja emisija u središtu zbivanja ovoga puta najmlađi. Ostanite s nama. Povodom 25. obljetnice osnutka Saveza Slovaka u Republici Hrvatskoj, u organizaciji Saveza Slovaka, Matice Slovačke Soljani i Slovačkog kulturno-umjetničkog društva Ondre Pekar, u Domu kulture Soljani održana je 23. dječja smotra slovačkog folklora. Slovačka nacionalna manjina u Republici Hrvatskoj danas broji svega 4750 pripadnika, stoga su im ovakve manifestacije posvećene najmlađim pripadnicima od iznimnog značaja, istaknuti to je i na svečanom otvorenju u Soljanskom domu kulture. Našički Markovac, Ilok, Jelisavac, Josipovac, Punitovački, Jurjevac, Lipovljani, Medurić, Milevce, Osijek, Radoš, Zokovgaj, Jakšić. Iz svih ovih mjesta mali Slovaci, uz goste iz Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva iz Gunje, stigli su na 23. dječju smotru slovačkog folklora u Republici Hrvatskoj, čiji su Soljani domaćin po treći puta. Thank you.
Osim što su aktivni u slovačkim kulturno-umjetničkim društvima, djeca slovački jezik i kulturu uče u osnovnim školama po modelu C. Tu su i dvije srednje škole, u Iloku i u Jakšiću, gdje se djeca također obrazuju po modelu C. U Zagrebu trenutno postoji fakultet slovakistike, a nastojanja Saveza Slovaka u Republici Hrvatskoj idu u smjeru da se i u Osijeku fakultativno uči slovački jezik. Do tada ova djeca svoj jezik i kulturu čuvaju kroz slovačke pjesme i plesove. Slovačka nacionalna manjina u Republici Hrvatskoj danas broji svega 4750 pripadnika. Stoga su im ovakve manifestacije posvećene najmlađim pripadnicima od iznimnog značaja, istaknuto je i na svečanom otvorenju u Soljanskom domu kulture. Među brojnim gostima po prvi puta i, kako je rekla, s velikom radošću, smotri je nazočila i konzulica Republike Slovačke u Republici Hrvatskoj Linda Karašova.
Slovenská republika, teda veľvyslanectvo Slovenskej republiky v Zárave podporuje všetky aktivity našich krajanov, ako aj v Soľanoch, tak aj v ostatných regiónoch v Chorvátskej republike. Jer ovakve smotre od velikog su značaja za očuvanje kulturnog identiteta naroda, istaknula je Karašova. Hreje nás to na srdci, že naši krajania v Chorvátskej republike organizujú takéto aktivity, aké sú napríklad dnes v Soľanoch. A održavaju ih Slovaci kroz ovu smotru duge 23 godine. Inače, ovogodišnja smotra u Soljanima uznakuje 25. obljetnice osnutka Saveza Slovaka Republike Hrvatske, krovne institucije Slovaka koja je s radom kao Matica Slovačka krenula 1992. godine u Našicama, te 1998. godine mijenja naziv u Savez Slovaka, kojemu je osnovni cilj i zadaća okupljati slovačke udruge u cijeloj zemlji, skrbiti za cjelokupan proces očuvanja, njegovanja i prezentiranja slovačke kulture, jezika, duhovnog i narodnog stvaralaštva, običaja i etničkog identiteta uopće. Uz Savez Slovaka 23. dječju smotru folklora organizirali su Matica Slovačka Soljani i Slovačko kulturno-umjetničko društvo Ondrej Pekar pod pokroviteljstvom Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske i općine Vrbanja. Plesali su i pjevali najmlađi i u Korođu, gdje je u organizaciji udruge za njegovanje običaja Mađara Korođ održan drugi dječji festival pjesme i plesa. I ovom prigodom mađarski mališani pokazali su koliko drže do svojih mađarskih tradicijskih običaja. Prošle godine pokrenuta manifestacija Dječji festival pjesme i plesa u Korođu i ove je godine uveselila mještane. Na pozornici postavljene u šatoru na korođanskom nogometnom igralištu plesali su se tradicionalni mađarski plesovi uz koreografirane igre koje su djeca nekada igrala. Ove godine odazvalo se 12 kulturno-umjetničkih društava s područja Vukovarsko-srijemske županije, ali i susjedne Osječko-baranjske, kao i dva prijateljska društva iz Mađarske. Plesove, pjesme i običaj svoga kraja pokazalo je više od 250 sudionika. Thank you.
tako, svi mali izvođači bili su praćeni glasnim pljeskom publike, koja ih je i ove godine došla bodriti u velikom broju. Drugi dječji festival pjesme i plesa u Korođu organizirala je Korođanska udruga za njegovanje običaja Mađara. Festival su pokrenuli s ciljem očuvanja mađarske tradicije među djecom, odnosno među malim članovima mađarskih folklornih sekcija s područja Slavonije i Baranje. Uz ples i pjesmu stigli smo do kraja još jednog objektiva. Ponovno se vidimo točno za 2 tjedna. Hvala za pozornost i doviđenja.